profesor Stjepan Radić, redoviti profesor sljedeći izlagač, redoviti profesor isto na ovdje našem Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Đakovu, gdje je i završio temeljni studij, licencijat i apsolvirao na Filozofskom fakultetu družbe Isusove, doktorirao na Institutu za kršćansku filozofiju Leopold Franca sveučilišta u Innsbrucku u Austriji. Zaposlen je, kako rekoh, ovdje od 2004. godine kao asistent, predaje filozofske kolegije, predavao je na Filozofskom fakultetu u Osijeku, doktorskoj školi u Osijeku, te na Fakultetu hrvatskih studija u Zagrebu. U svojstvu mentora su mentora priveo je i kraju mentoriranja dvije doktorskih radova, trenutno vodi jedan. Područje znanstvenog rada su povijesno filozofska problematika, etika, antropologija, socijalna filozofija, filozofija jezika. Ujedno je i svećenik naše Đakovačke nadbiskupije i rektor Bogoslovskog sjedišta. Izlaganje profesora Radića nosi naslov Razboritost kao djelatni princip praktičnog uma u čudorednom učenju svetog Tome Akvinskog, Akvinac onkraj etičkog rigorizma. Profesore Stjepane, izvolite. Srdačno pozdravljam i zahvaljujem ponajprije na predstavljanju, kao i prihvaćanju predavanja kojeg sam prijavio, te vezano uz samu, kako reći, ekspeditivu, pa to znači oni koji su najviše zaslužni za ovaj simpozij, dvoma kolegama Ili Šokčeviću i Filajdiću. Moje se predavanje u onom prvom dijelu uvelike poklapa sa predavanjem kolege Dugalića, te govoreći o pojmovima koji mogu djelovati pomalo abstraktno ili metafizički, oni itekako imaju svoje, u tome, dakle, Akvinskog, utemeljenje u svakodnevnim situacijama, životu općenito, te poglavito moralnim i bioetičkim problemima. U tom ću smislu pokušati ponajprije ovaj prvi dio protumačiti i dovesti u kontekst, kao što to činim redovito, vezano uz studente, odnosno predavanja, povezujući zapravo ili smještajući Toma u, prije svega, povijesno-filozofski kontekst aristotelizma. Ono što je također valja napomenuti jest činjenica da čini mi se u pluralnosti mišljenja, što god ona ovdje značila, bi valjalo prepustiti se upravo tom objektivnom sagledavanju ovog uistinu velebnog i mislitelja i čovjeka, te primijetiti kako je i on sam bio u pojedinim dvojbama. Ne bih rekao i sam straha, nego ljubavi prema istini. I tu već dolazimo do one temeljne, odnosno, rekao bih, situacije ili okvira njegovog promišljanja kada, koliko i na koji način dati, tako reći, neću biti za pravo, nego naglasiti ovu univerzalnu, temeljnu, objektivnu istinu po sebi koja je utemeljena u božanskom principu vječnog zakona, a kada i na koji način naglasiti situacionost, odnosno individualnost, ne samo s obzirom na kontekst društva, nego uopće težnje svakog pojedinca. Tu on pravi uistinu fantastičan, mora se priznat, razmjer. Te samim time stručnjaci, odnosno tumači, poglavito filozofi, često s crkvom tu, ili još bolje teološkim tumačenjem, nema problema. Budući da je zaista on aktualan i, dobro to znamo, moralne enciklike se baziraju, jesu to mističke. Ali filozofski tumači namirišu, osjete, o tome je iznimno puno i čitao, ovu dimenziju konzultiranja mnogih filozofa, pa čak i nesvjesno, tako reći, preuzimanje, zapadanje u jedan ili drugi oblik, rekao bih, onog dualističkog. Tako je i prihvaćam, jeli ja, evo, kao čovjek koji se također bavio tomom i tomizmom, prethodni uvid kolege Dugalića, s obzirom na dualizam. Međutim, Toma je sam, primjerice, imao problema s učiteljstvom, koja je sad jedna zaista čisto filozofska jeli, rasprava, s obzirom na njegovo proučavanje sa teoretskim umom, to jest davao mu je zbog njegove snage kategoriju besmrtnosti. I tu je ta dimenzija koja je ostala malo i s obzirom na samu crkvu, je li zanimljiva, pa jasno i osuđujuća. Dakle, bučnuo je, tako reći, pomalo nesvjesno u zadivljenosti prema Aristotelu. Iz toga u ovom dijelu, je li svojevrsnog tumačenja, počinjemo od Aristotela. On promatra čovjeka, odnosno ljudsku dušu, ona, dobro znamo, tri temeljna dijela. Pa vidimo koliko Aristotel ne gubi na aktualnosti. Primjerice, danas zapravo u društvu, rijetko govorimo o duši.
nego o psihi. Ja studentima znam reći, a što je psiha nego prijevod grčki riječi, jeli na hrvatski, znači duša. Upravo u tom smislu govorit ćemo danas o mentalnom, o svijesti, slično koje, ili koja nadilazi biokemijske procese u čovjeku, primjerice živčani sustav. E, već tu dolazimo od jednog malog nadilaženja koji je i ono materijalno, ali i ono nematerijalno u čovjeku, jer svi smo svjesni prije svega naših temeljnih osjetila. Dakle, poanta je upravo da u tom jednom naučanju redicije kompleta dođe do to svjesnosti da ja doživljam, osjećam, opipam i slično u toj svojevrsnoj individualnosti. Vidimo zapravo, govorim ponovno o toj aktualnosti samog Aristotela, a onda i tome i da taj nauk nikad, čini mi se, neće izgubiti na samoj aktualnosti. On kraj pomalo inflatornosti, pa na kraju krajeva ne govorimo, ili barem u hrvatskom lijepom jeziku, o psihičkim, nego duševnim, primjerice, ljudima koji imaju problema duševnih poteškoća. Upravo u tom dijelu vidimo pojam duše je ovdje, ako krenemo nekakvom najopćenitijem smislu riječi, krucijalan kojeg preuzima Toma, te s obzirom na onaj umski dio duše razlikuje dva dijela, opet Aristotel, a sam i Toma Akvinski, teoretski i praktični. Ono što je problem često, a to sam nekoliko puta kroz svoje vlastito predavanje istaknuo, je da se ovaj praktični dio duše, koji također ima spoznavateljski vid s obzirom na to što je dobro, promatra kao nekakva, možemo reći, soft verzija čovjekovog intelektualnog dijela, što nikako ne može biti točno, pogotovo ne kod Tome Akvinskog. Pri čemu bi ovaj teoretski bio jedna struktura, temelj, jasnoća, sigurnost da dolazi upravo u tom nekakvom krajnje sigurnom dijelu od vječnog zakona, božanski uljevenih spoznaja, uljevenih opet ovdje s izvjesnim ograničenjem, nego je zapravo još jednom pojam duše i tekako, ili još bolje, prostite, praktičnog uma, jednako važan kao i teorijskog, odnosno teoretskog. Radi se o jednom te istom umu koji na dva različita načina dolazi do svojeg očitovanja. Iz toga, kada Toma Akvinski razmatra o praktičnom umu, kada se on razlikuje od Aristotela utoliko što njemu posredstvom razboritosti kao njegovom djelatnom principu, a razmotrit ćemo poslije ovu vrlinu ili ovaj princip djelovanja, daje drugačije značenje u prvom redu povezujući ga s prirodnim zakonom. O tom je bilo prethodno riječi. Praktični um je za tomu nadležan za spoznaju dobra ili još bolje istine dobra, da budemo jasni, a samim time i za njegovu provedbu te što je važno izbjegavanje zla. Već ovaj izričaj izbjegavati zlo bitno mijenja na stvari, budući da Toma istina polazeći od pretpostavke zla kao manjka dobrote, samo zlo određuje kao ono što je u suprotnosti s prirodnim ljudskim i vječnim Božim zakonom. Stoga, kako rekao smo, prirodni zakon se postavlja kao svojevrsna paradigma moralnom zakonu uopće i čovjekov udio na njemu jest, od Toma određuje, bolje rečeno, kao jedno božansko svjetlo u nama. E, tu je taj most, kako ga protumačiti s obzirom na ovu diskusiju koja je tipično filozofska, platoničar, aristotelovac. Aristotelovac je definitivno i tu nema spora. Međutim, upravo ta dimenzija njegove širine i tako bi ga, čini mi se, valjalo promatrati i ne, pa i s obzirom na kršćanstvo, stavljati Platona tako lagano na marginu. Stoga da um može imati ili biti pravilo, ima zahvaliti po tom vječnom zakonu. To je i više nego jasno. Važno je istaknuti da, slično kao i kod uma, za tomu se ovdje radi o jednom jedinom zakonu između ova dva, vječni božanski i prirodni, tako reći, ljudski. On opisuje sudioništvo ili još bolje udioništvo prirodnog zakona kao jednu djelotvornu učinkovitost vječnog zakona u ljudsku. I tome je ovdje jasan. Da bi to zvučalo, rekao bih onako baš pomalo ekonomistički, recimo ga na latinskom. Lex naturalis, nihil aliud est
quam participatio legis eterne in rationali creatura. Dakle, prirodni zakon nije ništa drugo nego participacija ili udioništvo vječnog zakona u racionalis kreatura koje je zapravo tehnikus terminus kod tome za ljudsko biće. Najpoznatiji princip prirodnog zakona, za to mu je dobro treba činiti i za njim težiti, a zlo izbjegavati. Ovaj vid inclinatio racionalis, vidite, pogotovo vi mlađi, koliko zapravo latinski tu bogat s obzirom i biva teme s obzirom na engleski, ta dimenzija težnje, ta dimenzija zapravo, ili još bolje, često se i autori dvoume, da li je čak prevest kao nagnuće, to je ta dimenzija, kad uzmemo težnju, ona je sloboda, međutim, nagnuće je ona dimenzija koja je upisana i samim time ima uistinu nešto bitno, bitno prirodno kod tome Akvinskog. Također, imamo i dimenziju koju bi ovdje samo uzgred valjalo spomenuti, a to je sloboda. Vrlo zanimljivo, mi smo danas i tekako ljubomorni, ne samo na vlastitu slobodu, nego i na govor o tom pojmu. Skolastika, Toma Akvinski, poučio od Augustina, skoro i da nema riječi slobode, nego sloboda volje. I to je ključni aspekt. Čemu sama volja treba i može težiti negoli dobru? U tom smislu i na takav način se ostvaruje sloboda. Odnosno, da bi stvar bila jasnija, kao što je duša forma tijela, dakle ono aktivno, djelatno u tijelu, ne isključivo samo, dakle živo definitivno, tako je zapravo i volja, ona forma, tako reći, da bi sloboda uopće bila aktualizirana. Stoga, u pogledu je li tih naravnih, prirodnih težnji, možemo reći o kakvom se ovdje stanju, tako reći, radi, jest taj da je postoji umski uvid da smo obvezni na samu istinu, a samim time i na dobro. Dakle, Toma će, slično kao i Aristotel, tu praviti analogiju između teoretskog i praktičnog uma. Kao što kod temeljnih matematičkih, logičkih principa zapravo nemamo izbora, nego smo, rekao bi Habermas, s nekakvom argumentativnom prisiljenošću dužni prihvatiti to što jest kao tako po sebi, kako je zapravo i Toma Akvinski tu prilično siguran kada se radi o temeljnim istinama. Kako bismo to mogli konkretizirati? Isto je u pogledu primjerice temeljnih naših i vrlina i onog i moralnih postavki kao što je primjerice pravednost. Zašto smo tako osjetljivi na situaciju u kojima se prema nama ili drugome čini eklatantna nepravda? Kad vidimo žrtvu koja je nepravedno optužena, pa zbog toga u sebi razvijamo, ili još bolje, već je razvijana u nama ljutnja. Zapravo se radi o onom što Toma naziva prirodno nagnuće. I prije te ljutnje koje smo bili svjesni, mi samim time razvijemo, dakle, ili razvili smo težnju da odnosi budu pravedni. Druga je stvar, da li mi primjećujemo svoju vlastitu nepravdu koju činimo, pa u tom smislu ona dolazi do izražaja kad vidim na primjeru drugog. Međutim, tako reći, pomalo ne povezuje ništa u nekakvom strogom smislu. Freudovski, gledajući, to je stvarno zanimljivo kako nam se podsvijest budi u pogledu ovih stvarnosti, a da toga nismo niti svjesni, tako reći, postajemo tek u nekom dijelu kasnijeg razmatranja svjesni. To su, ako hoćemo ovdje konkretizirati s obzirom na moral, upravo načini na koje Toma argumentira, odnosno ako hoćemo Tomu malo posuvremeniti, a što nužno trebamo i moramo činiti. Stoga, govoreći upravo o odnosu praktičnog uma i prirodnog zakona, Toma će reći, zapovjedi se prirodnog zakona odnose prema praktičnom umu na onaj način kao što se prva nepobitna počela ili načela odnose prema spekulativnom umu, jer su i jedni i drugi po sebi poznata i spoznata načela. Toma, dakle, nikako, kako rekli smo, ne odustaje od ove analogije.
upravo u tom smislu i također važno je ukazati na odnos prirodnog zakona i svih nagnuća, odnosno sklonosti, pa i onih sjetilnih, a ne samo prema i isključivo dobru. Prirodna nagnuća, dakle inclinaciones, naves, nisu sami po sebi i prirodni zakon. Prema tome, oni postaju prirodni zakon tek po tomu kad su ustrojeni, pazite sada, po i od uma. Um im daje taj red. I sad, kritika, ako se smije tako reći, prepoznatih i pojedinih filozofa, tomenih tumačenja, jest ta, da je njegova etika sabijena u svojevrsni racionalistički korzet. Nešto što je u onoj strukturi i da postaje potpuno jasno. Ne možemo i ne trebamo ovdje ići u relativističke konstatacije, kako bismo primjerice ili mogli obraniti tomu. No poanta jest da je velik dio njegove etike obogaćen upravo onim što smo i kod kolege Dugalića čuli vrlinama. No svakako, i kad se uzme sad ona dimenzija da li vrlina razboritosti kao djelatni princip ili praktični um, ona će, kao i svaki pravi, rekao bih i vjernik, ići na sigurno praktični um, uvid u dobro. Ili još bolje, kod njega postoji prema jednom njemačkom tumaču, kojeg sam već spomenuo, Tomasu Vaneu, takozvani intuitivni spoznajni princip. Taj intuitivni spoznajni princip jest nešto što uključuje dva temeljna pojma, kad se radi dakle o dobru, prije nego li smo imali i iskustvo i našu osobnu povijesnost, a to je uvid i um. To pak znači, ako idemo konkretnije, da su čovjeku intuitivno upisani i po prirodi shvatljivi jedino opći principi čudorednog djelovanja iz kojih on posredstvom praktičnog uma može izvesti konkretne sadržaje i načine djelovanja. A praktičnom umu pak tu u bitnome pomaže, sad je pitanje da li je ona ključna. Jest, što je bilo zanimljivo, razboritost. S obzirom na ove opće principe, Toma nije osobito iscrpan, dakle u nekakvim vidovima, barem tako tumači, logičkog konstruiranja jeli zaključaka kako bi oni išli od viših općenik prema nižim. Na kraju kraja, zato smo mi tu suvremeni. Međutim, oni se tiču pojedinih zapovjedi sadržanih u dekalogu ili pak u temeljnim Isusovim zapovjedima iz Novog Zavjeta, ljubavi prema Bogu i bližnjemu, i tako to označava dvostruku zapovjed ljubavi prema Bogu i bližnjemu kao one, kao koje, kao prve i opće zapovjedi pripadaju temeljima praktičnog uma iz kojih su 10 zapovjedi kao najviše konkluzije izvedene. Stoga, prema tome čovjek posredstvom praktičnog uma participira na vječnom ustrojstvu Božeg uma te je sposoban za sebe i za druge djelovati proaktivno. Ovo proaktivno trebamo ovdje shvatiti u bitno filozofijskom značenju, ne u vidu zalaganja u nekakvom altruizmu za nekog ili nešto, već kao suprotnost pukoj pasivnosti. U tom je smislu prirodni zakon čovjeku dan drugačije nego li drugim živim bićima, odnosno čovjeku nije dan kao pasivnom primatelju. I tu je ta dimenzija, rekao bih, iskoraka koju primjećujemo po tome Akvinskog, ali koju on zapravo i nije trebao pretjerano radikalno činiti. On je etički realist. Međutim, važno je naglasiti da to otkrivanje, to jest zatjecanje, nije dakle mehaničkog karaktera. Da bismo bili poput, u suvremenom smislu riječi, nekakve umjetne inteligencije, iskonstruirali dobro najmoguću bolju opciju. Uvijek postoji ona dimenzija mogućnost i greške. Barem mi se tako čini uz pojedinih tominih, pogotovo tumačenja. Radi se ovdje o razvitku intelektualne spoznaje. Ne govorimo ovdje o mladosti, odnosno djetetu pa starijem čovjeku, nego kod zrelog muškarca ili žene. Naime, radi se o procesu invencije prirodnog uma, a koju bismo mogli prevesti sa sposobnost iznalaženja, pri čemu prema autoritetima za tomu misao ovdje nema mjesta za stvaralačku zakonodavnu funkciju uma u vidu kasnijeg Kanta. To je isključeno i to je činjenica. Da bi čovjek sam sebi snagom svoga uma davao ujedno zakon, pogotovo za opće univerzalne principe, ali i za pojedinačna djelovanja. Stoga uloga praktičnog uma, dakle, nije ni slučajno aktivno stvaralačka, niti pasivno preuzimajuća,
Toma, iako poznaje uređene principe intelektualiter et racionaliter, oni očituju, dakle u onom umskom, ali i racionalno-diskurzivnom elementu, oni očituju bitnu ulogu spoznavajućeg subjekta u tom procesu. I to je meni u onom njegovom, dakle, intelektualiziranju etike u tom, recimo, racionalističkom korzetu bila uistinu novost. Spoznavajući subjekt, ovdje vidi individualne, ono što je prvi profesor jeli, naglašavao, važnost individualne situacije od koje se uvijek mora i treba polaziti. Stoga, ostaje nam pitanje u kojem je smislu razboritost djelatni princip praktičnog uma. Dakle, uvijek smo u tom polju naglašavanja odnosa i stvari u finesama, kao i svugdje, na koji način ćemo prije svega tumačiti, ali poanta je što Toma u tom pogledu govori. Dakle, kada sam pitao o teonomnoj autonomiji, činjenica jest da je zadivljujuće da on ljudskom biću u procesu prvog odlučivanja, a onda i djelovanja u moralnom pogledu, što god se radilo, istina, laž, pravednost, nepravednost i slično, uskraćivanje materijalnog dobra, jeli, krađa i tako dalje, ta dimenzija teonomne autonomije svjedoči da mu daje autonomiju, ali je ona bitno teološku, božanskog karaktera. Ne da bi Bog ostao još uvijek djeti nad njim, nego da je on po svojim prirodnim nagnućem, po svom teoretskom umu upućen na onu vječnu istinu. Pojedini će tumači reći da je on ovdje napravio iskorak i da je ona uistinu antropološkog karaktera, odnosno ostao je pomalo na grčkoj filozofiji i Aristotelu. A tu ne zaboravimo, Aristotel i grčka filozofija općenito svoj moral zasnivaju na pojmu uzora, modela, mimetički. Ne mislim na onog uzor, jeli nekakvom vanjskom, po kojem učimo, iako jesmo, jeli mimetička bića, nego prije svega po modelu kakav bi htio biti. I tu je američka filozofija, rekao bih samo mali naglasak, meni fantastična, kada filozofiju primjenjuju na klasični vid ponašanja, psihologije i slično. Primjerice, motiv, zašto ne bi smio lagati? Prema Tomi Akvinskom, kasnije ako hoćemo i Kantu, zato što kršimo princip istine. Međutim, prema Aristotelovskoj filozofiji, zato što bih ja postao lažac. Ne bi se ovdje samo u pedagoško-psihološkoj kategoriji, nego dimenziji da moralno djelovanje u bitnome prožima karakter, odnosno da mi opet podsvjesno, hoću reći da mi je puno bliži i još bolje, puno smo, mnogo više smo sami sebi bliži i postavljanju sebe kakvi jesmo i kakvi ćemo biti, nego princip koji jest po sebi pomalo mehanički. Evo, trebalo bi ovo zaista malo i skraćivati. Tako, primjerice, što se tiče prosudbe, ostaje praktični um uvijek ovisan u odnosu prema slobodnoj volji. Toma je svjestan da, da su čovjekovi čini podmetnuti mogućnosti pogreške, što je više nego očito. Njegova mogućnost raste kompleksnošću situacije. I tu dolazimo do same dimenzije razboritosti. Istina, bez, što je iznimno važno ovdje, i što Toma, što je opet otkriće, naglašava individualnost i povijesnost. Samim time, citat, potrebno je da razboriti čovjek prepozna kao temelje opće principe uma, tako i pojedina ponašanja o kojima se radi u čudorednom djelovanju. A to je ta dimenzija modela, uzora kojeg sebi predstavljamo u onom klasičnom psihološkom smislu i možemo vidjeti koliko je on ovdje bio zapravo ispred svoga vremena. Upravo enciklika, primjerice, sad da stvar opet malo stavimo na svoje mjesto, tako reći, i priklonimo se onom klasičnom tumačenju. Toma je siguran mislilac i to je lijepo, svu širinu. Da malo predložim pogotovo vama studentima, moralna teologija je jednostavno zasnovana na tomizmu. To je jedna činjenica i Bogu hvala da je ta. Enciklika Veritatis Splendor, koja je snažno tomistički obojena kod temeljne problematike apsolutiziranja istine, uzima s respektom u obzir povijesnost, mislimo na individualnu povijesnost, kada osuđuje prenaglašavanje deontološkog, druga strana riječ, onog dužnosnog, zapovjeđenog, dakle ta dimenzija koju sam ipak ovdje nastojao malo propitati kod tome Akvinskog, a to znači
da li djelujemo po principu da nešto prvotno promatramo kao obvezatno ili zato što je to dobro po sebi. Zapravo obvezatno, tako će reći Kant. Međutim, apsolutiziranja istine bilo u deontološkom, tom dužnostnom, bilo pak u teleološkom aspektu čudorednog djelovanja. A teleološki, znamo dobro, to je onaj svrha, cilj, model o kojem smo govorili. Pri rješavanju, to jest čuvanju od ovih aporija, treba upravo isticati praktični um i razboritost kao njegov princip djelovanja koji ovdje ima odlučujuću funkciju. Ovdje dolazi do izražaja učenjem svetotome Akvinskog o razboritosti kao tom djelatnom principu praktičnog umenja i to na takav način da ona pronalazi konkretan sud savjesti. Razboritost. I što je bitno pri tome, se nužno veže na opće principe. Premošćuje toma s njom, tako reći, između praktičnog uma i općih univerzalnih moralnih principa, taj ponor, tako reći. Zašto? Kao što sam postavio pitanje, Ponta nije samo uspoznaj, nego kako izvest dotično djelo. Često nam je jasna u spoznajnom smislu situacija, ali u djelatnom pogotovo čitav spektar bioetičkih pitanja, ali ne moramo čak promatrati pod tim, nego naših klasičnih, kao što sam ovdje rekao, s obzirom na dekalog, u kojem načinu djeli i na koji način primijeniti temeljne istine ili zapovjedi laganja, otuđivanja i sl. Upravo tu razboritost koji je otim princip igra presudnu ulogu. Naime, ona ima važnu i tešku zadaću, i sad, evo, poslušajmo dobro na jednom primjeru, iz premise major, to jest općih, vrhovnih, gornjih konkluzija, to jest zapovjedi sin Derezisa, ne smiješ ubiti, to jest počiniti umorstvo, prvi dakle, premisa major, da izvede odgovarajući pod izričaj premisu major na neku konkretnu situaciju, ona je pobačaj u ubojstvo, što pak omogućuje ispravan i istinit sud savjesti koji će biti sadržan, to jest voditi prema zaključnoj premisi ne smiješ pobaviti. Ne smiješ, ne trebaš, dakle poante ovdje u blagoj deontologiji. Moral ne može biti zapovjedan, on mora imati tu svoju koliko god, ne bilo čak i politički korektno, možemo reći, u suvremenosti. Praktični um, dakle, potrebuje vrlinu razboritosti da bi u konkretnome bio djelatno učinkovit, odnosno da bi mogao postati ratio recta, ispravan um. Stoga je razboritost, to je prudencija u kršćansko-tomističkoj tradiciji označena kao recta ratio agibilium, djelotvorni, ispravni um. I najbolja stvar bez ispravne primjene može postati štetna od nekakve jeli, tehnikalije u konačno slobode. Najveće su zla učinjena u vidu i pozivanjem na slobodu. Zaključno. To mi se prikaz razboritosti kao djelatnog principa praktičnog uma ujedno značava i kao kršćansko-teološki pogled na razboritost. Upravo se na to mi dade vidjeti specifičnost ove kršćanske, ali filozofske vrline naspram klasične, jeli? Klasični filozofski sustavi počeo od Aristotela preko Kanta pa sve do racionalista i empirista nastoji učiniti čovjeka samom sebi zakonodavcem. U kršćanskoj viziji on sudjeluje jeli na općem za Božjim zakonu. Kršćansku razboritost, što je vrlo zanimljivo i bez ikakve patetike, vodi ljubav prema stvorenome, a samim time i žrtva za dotično, dok je u klasičnoj razboritosti, aristotelovskoj dakle, na cijeni praktična mudrost, sve do utilitarnih koncepcija ili pak sposobnost pukog snalaženja. Radi se ovdje o nekakvoj nemoralnosti ili lukavštini ili slično, nego u nekakvoj, recimo, tehničkoj izvedbi. Dotično da bi bilo ispravno. Onda se često pozivamo, ja sam učinio sve kako je trebalo. Međutim, jesmo učinili moramo dobro. Tu će Toma reći da razboritost daje taj konačni sud, ali nama samima, jeli ne posebno. Važno je stoga uočiti da se razboritost u bitnom odnosi na pojedinačnost, te više na djelovanje nego na spoznaju, ali i na samu spoznaju. Jer po sebi je ona motivirajuća, pri čemu nije, kako smo rekli, nikakvo ublažavanje, već pojašnjenje kako dotičnu normu njenoj cjelovitosti provesti u djelo. Razboritost određuje istinu moralne situacije hic et nunc, ovdje i sada. To je onaj element kad nam sine i kad steknemo moralnu sigurnost, a zatim i zadovoljstvo. Aha, učinili smo dobro. Za savjest ovdje u razboritosti. Kao što je važna opomena, isto je tako i važna pohvala. Mislim na vlastitu savjest.
jeli, zbog čega? Zbog smiraja i sigurnosti. Također je zanimljivo da kršćanska tradicija smatra da je za razboritost potrebna umjerena strast, ali isto tako briga i pozornost. Što više, kršćanska razboritost utemeljena na tom i zahtjeva da se u moralnom djelovanju posjeduje određena mjera tjeskobe, strast u pogledu motiva za dobro, a tjeskoba u opreznosti da se ne počini zlo. Zašto ne? I tjeskobe. Koja je to širina ovog ili mislioca bila, tako reći? Konačno, u odnosu prema savjesti, jedino razboritost jamči da ispravni sud savjesti pokreće nekog subjekta da učini ispravna djela. Ona daje smjer što te poglavito kako trebam ovdje sada činiti da bi moje djelovanje bilo ispravno, moralno ispravno. U tom smislu, razboritost ima čak nešto i imperativno u sebi. Konačnici i posvjesno gledano djelujemo sami, kad sam vam rekao, na onako prvu ruku, jeli, u pogledu svojevrsnog zapovjednog karaktera. No, nikako ne izazivajući, ili još bolje, ono mora postati moralna sigurnost i sloboda mora biti, odnosno volja mora biti u tom pogledu da bi moralno djelo bilo ispravno, slobodna. Stoga nije pitanje moje želje, hoću li ili ne biti razborit, već moram u svakoj situaciji biti razborit. Konačno, razboritost je bez moralnih načela slijepa, a oni bez nje mrtvo slovo na papiru, bez duše i duha. Zahvaljujem. Thank you.